Ne plači, mamice. Ne plači. Neću ja to. Dora! Dora! Dora, pa znaš koliko je sati? Tata, Dora pliva u snu i govori u snu. Dora svašta govori u snu, znaš to. Dodaj mi francuski ključ da to sredim. Ali tata, što ako opet počne plivat? Ma to je sigurno bilo sad i nikad više. Dobro, jel se možemo sad vratiti u... Dora! Dora! Sjetila sam se nečega, ali to nije moguće, jel? Dobro, je li to kao neka slika u glavi? Onda misliš da si to vidio prije? Rekla sam riječ prije, što znači da se nečega sjećam. O čemu sam ono govorila? Disney Pixar predstavlja Moja obitelj! Oni su tamo negdje, moram ih pronaći! nezaboravnu pustolovinu koje se ona vjerojatno neće sjećati. Potraga za Dorom. Sjetila sam se nečeg važnog! Nečeg važnog? Čega? Ma nešto o dagnji? Nije. Ne, o kamenici. Nije. Morski puž, Nije. nešto? Nije. Ne znam. Nije puš. Ovoga ljeta samo plivajte.